prva od dvije utakmice sa Zrinskim. Ovo je kup natjecanja i svi znamo kako je to jako važno u trenutku za nas. Ovi, očekivanja od ove utakmice sigurno su velika s naše strane. Međutim, to je samo prvo poluvrijeme i u ovakvom natjecanju treba biti pametan, strpljiv i vjerovati u sebe. Što se tiče same momčadi, moje očekivanja su da nastave u ovom tonu kojom je prošla protekla utakmica. Što se tiče zalaganja, ispunjanja onih obaveza koje stavljam pred njih, mislim da smo svi svjesni, igrači pogotovo, da možda nas, nije možda, nego sigurno rezultat nas nije nagradio za našu izvedbu, pa u obe utakmice, bih rekao, s obzirom na protivnike. Međutim, mi vjerujemo u sebe, znamo da put nije lagan i jednostavno smo pozdravljeni, ne gubimo i vjerujemo da će rezultat doći. Pa dobro, sigurno je da je želja postići zgoditak na gostovanju. S druge strane, jednostavno mi smo svjesni da se igraju dvije utakmice. Igramo protiv momčadi koja je izuzetno jaka, koja igra jako kvalitetan nogomet. Čak i u ovom formaciji u kojoj su igrali protekle utakmice, dosta stvaraju problema protivnicima, međutim, mi smo ih analizirali. Ja vjerujem da ćemo imati što za pokazati na sutrašnjoj utakmici. Pa dobro, nema Barabana već duže vremena. Sivrić koji nema prava nastupa, Menalo također zbog crvenog kartona. Upitan je Krstanović, međutim on se osjeća bolje iz dana u dan, tako da danas ćemo znati više po pitanju njega. Svi ostali su na dispoziciji. Svi koji su gledali ove dvije utakmice vide da smo mi drugu utakmicu odigrali dosta bolje. Iako po meni ni prva utakmica nije toliko bila loša, ali nije nas nagradila lopta, kako to reći, ali mi sigurno vjerujemo u rad. Mi radimo dobro, treniramo. Ja osobno sam optimist zato što dobro radimo i vjerujem da će nas nagraditi rezultat kad tad. Ovo je samo prva utakmica, sigurno da se neće riješiti ništa u ovoj prvoj utakmici, ali mi igrači smo optimisti, mi smo pozitivni. Sigurno da nismo zadovoljni što smo ovako odigrali, mislim, ovakve rezultate ostvarili do sad, ali pomaka u igri ima, mi hvatamo konce ove što trener zahtjeva od nas, te principe, automatizme i sigurno da sa vjerom u dobar rezultat idemo sutra u Mostar. Utakmice Širokog Zrinskog uvijek su bile pune naboja, to je derbi, susjedski derbi, Zrinski je favorit, realno oni su prvaci, trenutno su prvi na tablici, htjeli mi to nekde, oni su favoriti, ali mi vjerujemo u sebe, mi smo isto velik klub, imamo dobre igrače, dobrog trenera i sigurno da idemo sa nadom da možemo stvariti dobar rezultat. A sitnice uvijek odlučuju utakmice, više ne tu velike razlike u kvaliteti između ekipa, moram biti skoncentriran. Svih 90 minuta mi prvo razmišljam o ovoj prvoj utakmici, ali da se nadam da ćemo mi iskazati tu kvalitetu i da ćemo mi pobijediti s tim nekim sitnicama, kako kažem. Što vi mislite, gospodine Savić, što bi moglo odlučiti i koliko može teren utjecati? Imali ste dosta primjedbi na težak teren u Banja Luci, ovo već pada dva dana kiša, teško je zaočekivati idealan teren sutra u Mostaru, a po prognozama na dan utakmice je najavljena i orkanska buka. Pa dobro, ja vjerujem da bi kolega sa suprotne strane želio da su uvjeti što bolji. Međutim, na te stvari mi ne možemo utjecati. Ono što mi možemo utjecati je to da budemo maksimalno pripremljeni za tu utakmicu sutrašnju. U ovakvim utakmicama uvijek su ti detalji mali
koji mogu otići na jednu na drugu stranu. Zbog toga koncentracija i fokus na vlastitu izvedbu je ključna u ovakvim utakmicama. Ovo što Damir rekao, favorit Zrinski, da, po gledajući i ljestvicu, gledajući proteklu sezonu i ovoga, igraju doma, s jedne strane se to nameće, s druge, mi smo veliki klub, također, imamo kvalitetnu momčad, u ovom trenutku možda to rezultatski nije potkrepljeno, s druge strane, ja nastojim da puno razgovaram sa svojim igračima, upravo po pitanju samopouzdanja i vjere u sebe, jer jednostavno mi imamo kvalitet da igramo sa svim momčadima u Premier ligi. Evo, vaši prethodnici su nekako prakticirali prije, uvijek da su tako u utakmicama je branio drugi vratar, odnosno prvenstveno, pa ćete vidjeti ovaj put mijenjati komentara ili će to ostati ovaj? Pa ja ću nastaviti u tom tonu. Znači, kad sam došao, znači, u razgovoru sa svojim kolegom Marićem, dobio sam potpuno informacije od oba vratara. Znam da su oba jednako kvalitetna. Luka je također zaslužio svoju šansu i tu ne vidi nikakvih problema. Ista je stvar kao i kod igrača, ja barem tako to gledam. U pripremnom razdoblju je stvarno odbranio jako kvalitetno i jednostavno sutra je njegov dan i... Kako riješiti desnu stranu s obzirom na ovaj denala i Sivić u odnosu na prošlu utakmicu? Pa imamo solucije sigurno. Jedna solucija je da Dino ide gore u vrh, a Mali Čoruka da se spusti na desno kočnog igrača. S druge strane imamo i opcije sa Repićem. Tako da vjerujem da gdje ovi igrači koji su manje do sada bili zastupljeni, da imaju kvalitet da mogu dosljedno zamijeniti ove igrače koji su sada igrali. Hoće li biti još nekih promjena svoji, dajmo kazati, prigodni u odnosu na prošli sastav, s obzirom na to i da vas čeka u subotu opet teška, isto tako važna utakmica sa Sarajevom? Pa moguće da bude još jedna do dvije promjene. Mi sada imamo nešto širi kadar nego što je to bilo u prvom dijelu sezone. Ja sam apsolutno zadovoljan sa svim igračima. Teško ih je zadovoljiti sve. Međutim, stvarno svi dobro rade i ne boli me glava od toga ako i nedostaje jedan ili dva igrača. Mi puno radimo na automatizmu, na igri, na nekakvim principima, tako da stvarno se nastojim puno posvetiti i udarno jedanaestorici i jednim drugim igračima dobije jednak broj informacija, jednak broj ponavljanja pred treningom. Vjerujem da su svi u dobrom formu. Još manje. Pitanje za Damira, važan segment sigurno koji će utjecati. Isto bit će i bitka na sredini terena. Damire, na suprotnoj strani je svoj veliki prijatelj s kojim si vezan i od početka karijere, Tomić. Ko će dobiti ovaj put? Sigurno čeka me jedan jako dobar prijatelj i jako dobar igrač s kim sam, najmo reći, od početka karijere, kako sam rekao, od mladih uzrasta, pa sve do seniora, Gorš Gabel i tako. Tomo je sigurno kvalitetan, on Tomo nije jedini igrač u Zrinskom koji je kvalitetan u sredini, niti sam ja jedini u sredini u Širku, tako da je to borba ekipa, nije kojih pojedinaca. Ja se iskreno nadam i vjerujem da ćemo mi odniti tu pobjedu, kroz pobjedu rezultat, ne da smo mi nešto dominantni, ali onda pobjede. Eto, nek i oni budu, eto, kako se kaže, dominantni na terenu, ali da mi prođemo u polfinale, a ne ništa protiv toga. Kako ste zadovoljni općenito nastupom osobskog para Barišić i Bralić i hoće li biti možda promjena u sljedećim utakmicama s obzirom na neke greške koje se dogodile u prošloj utakmici protiv Radnika? Pa dobro, generalno, od prijateljskih utakmica pa nadalje mi ne možemo biti u potpunosti zadovoljni. Međutim, kad govorimo o obrani, ja bih gledao širu sliku, a to je da ne brani se samo dva stopera, nego cijela momčad. Mi još uvijek, nakon gubitka lopte,
u određenim trenucima ne reagiramo na pravi način, bilo to individualno, bilo to grupno, cijela posljednja linija. I u globalu oni su odradili jako dobru utakmicu, izuzevši tih par grešaka, međutim, s druge strane, moram kazati da jednostavno svaku grešku do sada smo skupo platili. Postoje trenuci kad se pogriješi, a ipak ne budete kažnjeni. Ja se nadam da ćemo mi svesti te greške na što manju razinu, tako da bude što manje ovakvih pitanja.